Sama ideja organizacije sajma potekla je upravo od proizvođača namještaja s područja županije. Potporu im je dala Brodsko-posavska županija, čiji je upravni odjel za gospodarstvo organizacijski odradio najveći dio posla, a sajam na kraju svečanosti otvorio župan. Bi se njima zahvalio, na kraju krajeva zahvalio bi se i na hrabrosti, jer danas je vrlo teško biti poduzetnik, to je jedna velika odgovornost za sve obitelji, za sve radnika koji rade kod njih, i ti ljudi vrlo često nose jedan, usudim se reći, težak križ, ali evo, mi te ljude imamo ovdje, njihova proizvodnja je živa, slikovito rečeno, slavonski hrast nije uvenuo, nego on širi svoje grane. Nakon svečanosti otvaranja, ugovor o sufinanciranju proizvođača s 50% troškova u ispitivanju kvalitete namještaja potpisali su župan Marušić i tvrtka Euroinspekt. Županija će za to iz proračuna izdvojiti 200.000 kuna. Tako je Brodsko-posavska županija prva u Hrvatskoj odlučila dati primjer i ostalima. Neizmjerno se zahvaljujem županiji Brodsko-posavskoj što je prepoznala dio ispitivanja i dokazivanja svojstava kao dio sustava koji je u Europi jedan od temeljnih postupaka na koji način proizvod uopće izlazi na tržište. Republika Hrvatska od 1.7. prošle godine ulaskom u Europsku uniju je zanemarila jedan segment da dokazivanje svojstava proizvoda i kvalitete u procesima proizvodnje i tako dalje. Do 16. ožujka na sajmu izlaže 28 proizvođača namještaja, svjesni koliko su ovakva događanja važna. Pa dapače da pozdravljamo ideju da se na jednom mjestu prezentiraju potencijali županije u području proizvodnje namještaja. Zahvalan sam županiji što nam je omogućila zapravo besplatnu prezentaciju naših proizvoda. Mija Stil je prvi puta ove godine na sajmu jer smo izvozno orijentirana tvrtka. Sigurno da ova ideja odlična, proizvođača namještaja ima dosta u županiji i šteta bi bilo da ljudi ne vide. Znači ima dragocjeni namještaj i sve ono što se proizvodi u našoj županiji. E sad, ovo je velika prednost za ljude koji trebaju bilo koji od proizvoda vezan za namještaj. Znači imaju priliku doći ovdje i po tvorničkim veleprodajnim cijenama naručiti direktno od proizvođača bilo što. Situacija u drvoprerađivačkoj industriji nije ni malo blistava, no većina proizvođača namještaja ipak opstaje, a država se trudi raznim mjerama pomoći koliko je moguće. Pa nisu kao ni druge grane, ja ne bi nikog izdvajala posebno, premda drvoprerađivači imaju taj jedan, da tako kažem, sirovinsku podršku. Dakle, imaju sirovinu za razliku od nekih drugih industrija, ali unatoč takvim teškim trenucima što se tiče gospodarstva, mislim da je ovo hvale vrijedan primjer jer ovo je druga godina za redom. Koliko sam čula, prostor je povećan na nekih 400 kvadrata. Jako me hrabri, da tako kažem, u maloj dvorani sam vidjela, nisam još otišla vidjeti prostor, dakle obrtnička škola što je i Elgrad što su napravili. Kako je ovogodišnja tema opremanje u hotelijerstvu i ugostiteljstvu, poseban doprinos sajmu dali su učenici ekonomsko-birotehničke i obrtničke škole. Elgrad je u suradnji sa suradničkim tvrtkama i školskom radionicom izradio repliku hotela koji je postavljen na sajmu, a predstavili su poslovni plan i razvojnu viziju hotela onako kako ga oni vide u budućnosti. Na recepciji se prijavio i upisao župan sa suradnicima. Uz piće dobrodošlice i kratki odmor u hotelskom restoranu prezentirana je gastro ponuda. Sajam za posjetitelje je besplatan, a potraje će do nedjelje.